U novoj akademskoj godini na fakultete u Tuzli ove godine upisano je 1460 brucoša. Budući studenti kažu da očekuju kvalitetnu nastavu, a nadaju se i brzom zaposlenju nakon završenog studija. Pisao sam elektrotehnički fakultet, smjer telekomunikacije. Odabrao sam ga zato što smo uvijek telekomunikacije zanimale, BH Telekom i tako te stvari, a što se tiče đeću dalje, ne znam, vidjet ću ako budem imao više perspektive na polju, najvjerovatnije da ću otići, ali volio bi da ostanem i ovdje, ipak sam ovdje odgojen, ovdje sam odrastao. Pa ja sam pisao fizioterapiju, to jest na odsjeku zdravstvenih studija na medicinskom. U biti ideja mi je bila kao spoj medicine i treninga, pošto se već duže vrijeme bavim olimpijskim dizanjima. I ovako, ako gledam iz perspektive, vjerojatno bi volio ovdje ostati, ali ako se pojavi kakva bolja ponda gdje drugo, vrlo rado bi otišao. I ove godine najviše interesovanja brucoša bilo je za farmaceutski, medicinski i elektrotehnički fakultet. Oni su naša budućnost, želimo da im boravak na univerzitetu ostane jedno lijepo sjećanje, da ostanu svoji, da se bore i za svoja prava, da univerzitet i studiranje ne bude samo puko pamćenje činjenica, nego da budu aktivni u studentskoj zajednici, u svojoj društvenoj zajednici, da razvijaju svoje sposobnosti, da nauče možda neki strani jezik, da se bave sportom. Uskoro, vjerovatno sljedeće godine, očekujemo još jedan upis na još jedan smjer, a to je kozmetologija i tu se također očekuje veliki interes. Što se tiče farmaceutskog fakulteta, zašto je interes veliki? Zato što zapravo još uvijek ima posla. To je tražena struka, tražena je u našoj zemlji, a tražena je nažalost i u inostranstvu. Primili smo 150 studenata je položilo, dakle prijemni i primljeno na fakultet medicinski i na odsek zdravstvenih studija, koji također pri medicinskom fakultetu je ove godine upisano 200 studenata. Zaista je to veliki broj zainteresiranih i otprilike tako je i svake godine. Podršku budućim studentima dali su i predstavnici vlade Tuzlanskog kantona. Svim mladim ljudima bi doista poručio da ukoliko se već odlučili za nekakav studijski programa, da priđu svojim obavezama maksimalno, a profesori i svo nastavno osoblje će im biti na usluzi u svakom trenutku da bi ispoštovali programe zacrtane četverogodišnjim, odnosno trogodišnjim studijem na našem univerzitetu. Danas smo poželjeli, dakle, dobrodošlicu brucošima univerziteta u Tuzli. Zaista nam je bila čast da dočekamo naše nove studente, da im poželimo dobrodošlicu i da u sticanju novih znanja i vještina, a za koje dobro znamo da naš univerzitet može da im pruži. Tražiti znanje je cjeloživotna potraga u kojoj je važno ostati znatiželjan i otvoren. Stoga, dok ste student na Univerzitetu u Tuzli, nemojte se bojati izazivati poznato i istražiti nepoznato, rečeno je ovom prilikom studentima.